Lijepi pozdrav svima. Danas ću vam govoriti o ključnoj temi koja najviše utječe na to koliko će dijete, odnosno jednog dana odrasla osoba, biti sretna i uspješna u svom životu. Reći ću vam i šta me je potaklo na tu temu. Razgovarajući sa mnogim roditeljima, sa svojim prijateljima, klijentima, ljudima koji dođu na savjetovanje u odgoj djece, primjećujem jedan interesantan trend. A to je što više razvojno poticati svoje dijete. I da, i mi imamo seminar razvojno poticajne igre za djecu i ne kažem da je poticanje djece loše, baš nasuprot. Izuzetno je korisno u odgovarajućoj mjeri poticati i motorički, i kognitivni, i socioemocionalni razvoj svog djeteta. Međutim, to nije ono o čemu želim danas govoriti. To nije ono što je ključno za sretan i uspješan život. Nego, zašto vam to onda spominjem? Zato što razgovarajući sa roditeljima primjećujem da, na primjer, dijete sa 3 godine roditelj s uzbuđenjem priča kako je stalo na role i kako je išlo rolati sa svojom mamom. I onda je, nažalost, se razbilo nos i tako dalje. Da. Onda čujem s druge strane priču kako je dijete od 3-4 godine gledalo Harry Pottera. Prvi dio Harry Pottera, drugi dio Harry Pottera i tako dalje. Znate li za koju dob je predviđen prvi dio filma Harry Pottera? Šta mislite, za koju dob? Za dob od 7 do 9 godina djece. Čemu onda puštamo, uzmimo sad taj primjer, Harry Pottera djeci od 3, 4 ili 5 godina? Zašto je nama, pitajte se, zašto je vama važno da to dijete gleda tako rano film koji nije odgovarajući za dob djeteta? Čemu to služi? Zašto baš sada vi morate gledati taj film sa vašim djetetom? Zbog čega se ne biste strpili kada dijete bude spremno, dobno, kognitivno, emotivno, u svakom pogledu, socijalno, za elemente tog filma? I šta time činite? To je ono što vas danas želim podučiti. Niz je razloga zašto je važno da motorički ne guramo djecu predaleko nego što su u tom trenutku to dijete razvojno spremno. I zašto je važno, zbog čega kognitivno i socioemocionalno, da ne guramo dijete u situacije za koje još dobno nisu spremni. Ili možda neko drugo dijete je spremno, ali naše dijete u ovom trenutku još za to nije spremno. Poštujmo to. Prihvaćajmo našu djecu baš takvu kakva jesu. To ne znači da im nećemo davati razvojno odgovarajuće poticaje. To ne znači da ih nećemo učiti svemu onome što smatramo da je vrijedno i važno da ih naučimo. Nego, znate šta se dogodi ako forsirate nešto što se vama čini interesantno ili vama je uzbudljivo, a dijete još nije za to spremno? Bez obzira bilo to motorički, neka fizička radnja, ili bilo nešto kognitivno, bilo nešto socioemocionalno. Znate što se dogodi? Da li kada guramo jako dijete naprijed, poručujemo djetetu ti si vrijedan i dragocjen, takav kakav jesi, ili poručujemo djetetu potrebno je da učiniš još ovo, trebaš postići ovu svoju sposobnost trebaš izbrusiti, trebaš biti uspješan u ovome i ovome. A šta je nama cilj? Sretno i uspješno dijete. Kako ćemo postići taj cilj? Time da uporno forsiramo naše dijete da dostigne neki level koji je nama možda privlačan i interesantan, ali sada nije u skladu sa dobi našim djetetom ili sa aktualnim interesima i mogućnostima našeg djeteta. Ili nam je cilj
da se naše dijete osjeća dobro samo sa sobom i uspješno. Ovdje sad govorimo između ostalog o samopoštovanju. A upravo samopoštovanje je ključno za sretan i uspješan život svakog čovjeka. Možda ćete reći, moje dijete je samopouzdano, jako, njemu ne treba ova tema. No pazite, samopoštovanje i samopouzdanje dvije su sasvim različite stvari. Vaše dijete može izgledati samopouzdano, a da zapravo nema jako samopoštovanje. I upravo u teškim životnim trenucima, u nekim izazovima, na primjer kad dijete iz vrtića prelazi u školu, kada se nalazi među novom grupom vršnjaka, upravo tada možete primijetiti koliko je zapravo važno zdravo samopoštovanje. Dijete koje krene u školu ili neku drugu novu sredinu ima jako samopoštovanje, steče nove prijatelje, snaći će se lakše, brže nego dijete koje ima slabije samopoštovanje. To dijete će puno teže se snaći, teže će se skompati sa drugom djecom, razvijati prijatelje i tako dalje. Zato jačajmo, podržimo naše dijete i jačajmo samopoštovanje. A znate li što je u stvari samopoštovanje? Samopoštovanje je osjećaj vlastite vrijednosti. Onaj osjećaj vrijedim samim time što postojim. Ja sam u redu, ovakav kakav jesam. I što onda činite ukoliko forsirate da se rola dijete koje još nije motorički spremno za to? I što onda činite ako dijete koje još nije dobno spremno gledati Harry Pottera forsirate da gleda Harry Pottera ili da bilo šta drugo radi za što još to dijete, baš to dijete nije spremno? Da li mu poručujete da mora nešto postići, da mora sad naučiti se rolat, ili mu poručujete da vrijedi baš tako kako jeste? Kada djeca steču i uspijevaju u nekim postignućima, vi jačate samopouzdanje. A kada dijete prihvaćamo takvo kako je i kada ono osjeća to, tada jačamo samopoštovanje. Jer ako se roditelj ponaša da dijete vrijedi samim time što postoji, tada ako mi poštujemo našu djecu, tada i djeca razvijaju taj osjećaj poštovanja sebe, samopoštovanja. Djeca koja poštuju sebe su uspješnije u školi, jednog dana uspješnije u poslu, imaju bolje odnose sa sobom, pa tako i sa drugom djecom. Naravno, može biti niz životnih izazova koje može uzdrmati samopoštovanje djeteta, dijete koje ima jako samopoštovanje, no to je sad već tema za neki drugi video. Imajte na umu da razvojno poticati djecu, no ne forsirati ih preko njihovih mogućnosti i ne davati djeci poruku moraš postići to. Ne postignuća su važna, nego ti si vrijedan, ti si važan. Što ne poništava da će dijete postizati postignuća. Tema samopoštovanja je izuzetno važna i zato imamo seminar i možete nabaviti snimku seminara kako poticati samopoštovanje i samopouzdanje djece i vidjeti tu razliku i vrlo konkretno, vrlo detaljno možete prepoznati i naučiti kako možete stvarno, istinski, bazično ojačati vlastito dijete. Možete nam se obratiti na info@centarsreca.hr ako želite naručiti ovu snimku seminara. A ima i jako puno literature o kojoj možete učiti i čitati o samopoštovanju. Također, nije kasno i u odrasloj dobi možemo osjećaj vlastite vrijednosti, svoje samopoštovanje razvijati. U svakom slučaju, sjetite se, nema savršenog roditelja, nema savršenog stručnjaka. Djetetu treba samo dobar roditelj, dobar stručnjak, onaj koji se trudi dalje učiti i koji cijeni i prihvaća sebe i to dijete. Želim vam ugodan dan.